Generalna skupština UNESCO proklamirala je 1999. godine Dan maternjeg jezika kao sjećanje na studente koji su 21. februara 1952. godine ubijeni u Daki u istočnom Pakistanu, Bangladešu, jer su protestirali zbog toga što njihov maternji jezik nije proglašen za zvanični. Poseban značaj obilježavanju Dana maternjeg jezika daju studenti, uposlenici Odsjeka za bosanski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli i specijalna biblioteka Behrambeg. O tome kako će oni obilježiti ovaj dan u nastavku razgovaramo sa Amirom Banjić, asistenticom na Odsjeku za bosanski jezik i književnost Filozofskog fakulteta u Tuzli. Dobro jutro. Dobro jutro. Lijep pozdrav vama i vašim gledaocima. Izložbom starije i rijetke knjige iz jezika i književnosti u legatu profesor dr. Ismet Smajlović započet će ovo obilježavanje. Zašto baš Ismet Smajlović i o kakvo je izložbi riječ? Pa mi evo svake godine Odsjek za bosanski jezik i književnost Filozofskog fakulteta u Tuzli svake godine nekako organiziramo neku manifestaciju da bude tematski koncipirana. Naprimjer, prošle godine smo slavili višejezičnost u Bosni i Hercegovini, imali smo nacionalne manjine, predstavnike nacionalnih manjina, pa smo to nekako prigodno obilježili, ali ove godine smo odlučili da upravo ovu manifestaciju posvetimo profesoru doktoru Ismetu Smajlović, našem znamenitom profesoru, jednom od izuzetnih bošnjačkih i bosansko-hercegovačkih lingvista koji je svoj doprinos veliki dao u razvoj naše domaće lingvistike. Naprimjer, profesor Smajlović je zaslužan jedan od, pored ostalih lingvista, što se 1993. godine bosanski jezik vratio u zvaničnu upotrebu u Bosni i Hercegovini. Istog razloga smo u saradnji sa specijalnom bibliotekom Behrambeg u Tuzli organizovali i pored te manifestacije svakako i tu izložbu pod nazivom Legat Ismeta Smajlovića upravo zbog da izrazimo poštovanje i zahvalnost našim znamenitom profesoru. Ovogodišnja manifestacija održat će se također pod sloganom Ismet Smajlović, materni jezik i ljubav prema domovini. Tako je. Za nas je to veoma važno. Iz tog razloga smo i uključili naše učenike osnovnih i srednjih škola. Oni će čitati svoje radove koje su napisali o jeziku, o domovini, o profesoru Ismetu Smajloviću pod mentorstvom njihovih nastavnika i nastavnica. Tako da nam je važno da iz tog razloga uključimo i mlade ljude, odnosno naše učenike i učenice, da kod njih možda razvijemo tu ljubav prema jeziku, prema maternjem jeziku, prema govornicima tog jezika koji svakako svoja kulturna nasljeđa njeguju na tom maternjem jeziku. I upravo tim brižnim odnosom prema jeziku možemo izgraditi pojedinca koji jeste nosilac one sveukupne bosanske baštine. A koliko učenici i studenti zapravo njeguju kulturu maternjeg jezika? To pitam jer zna se šta je standard. Dakle, mi govorimo ovdje o bosanskom jeziku kao standardu, kao nekom utemeljenju koji je također živa forma i koji se mijenja, ali s druge strane maternji jezik čini i narječje, i lokalizme, i različite izgovore, i slenkove, i nešto što može biti svojstveno jednoj mahali na jednom malom mikropodručju. Dakle, to je onaj jezik koji ne zove se džaba maternji, koji majka prenosi svom djetetu i koji je daleko od standarda, ali je osnova za standard i za građenje standarda bosanskog jezika. Tako je, treba li razgraničiti taj maternji jezik, svakako jeste i onaj standardni, ali maternji jezik je onaj prvi jezik, kao što ste već rekli, koji mi čujemo od svoje majke. To je onaj prirodni, organski jezički idiom koji nastaje prirodnim putem bez čovjekovog utjecaja na njegov razvoj. Dakle, on pripada tim narodnim govorima, narodnom jeziku kojim se ljudi služe u svakodnevnoj komunikaciji. Tu, dakle, spadaju ti poddijalekti, dijalekti, narječja, mjesni govori itd. Dok standardni jezik, mi se s njim susrećemo kada prvi put dođemo u školu ili možda u obdaništima, možda malo prije. Standardni jezik je nastao pod čovjekovim utjecajem. Čovjek je osmislio pravila za njegovu upotrebu. Baš iz razloga postavlja se možda pitanje šta će nam onda taj standardni jezik ako već imamo ovaj prirodni idiom koji možemo koristiti. Svrha u stvari standardnog jezika jeste što bolje sporazumijevanje među ljudima, što bolje sporazumijevanje dakle da se
prevladaju one jezičke barijere raznolikosti u vremenu, u prostoru, da bi se ljudi iz različitih krajeva mogli lakše razumjeti bez nekih teškoća, da bi knjige, da bi drugi zapisi mogli ostati dulje čitljivi i razumljivi. Standardni jezik je tu da bi se bolje razumjeli, evo i u medijima, na primjer, ja da bi možda ne bi rekla neki pojam koji se koristi u mom govornom području, a možda vi to ne razumijete, vi ne koristite u svom govornom području i tako dalje. Na kraju krajeva da bi se nauka razvijala na tom jeziku. I naravno to nam je svakako potrebno, ali izučavanjem i normiranjem, unapređivanjem standardnog jezika ne mora značiti da moramo odbaciti nužno onaj prirodni, organski idiom o kojim ste i vi svakako nešto rekli. Dakle, to je onaj prirodna jezička osobitost koju mi njegujemo, dakle, još od ranog djetinjstva, koji čujemo od svoje majke. Jer mi ne razmišljamo o... Dijete ne razmišlja o glasovnoj strukturi tog jezika koji čuje. Prirodno ga usvaja. Tako je, prirodno ga, bez njegove neke, da kažem, svjesne volje. Tako da svakako trebamo njegovati taj narodni jezik jer je on osnova tog standardnog jezika. I ne trebamo ga napuštati i ne trebamo se od njega odmicati. Upravo zbog toga i postoji ovakvo obilježavanje dana maternjeg jezika, kako ne bi došlo do odumiranja određenih jezika. Dakle, u svijetu postoji prijetnja da će određeni jezici odumrijeti upravo zbog toga što se ne koriste. Što je taj standard možda neki preuzeo primat. U svijetu već i odumiru jezici. Naravno, bosanski jezik je žilav jezik, on je historijski utemeljena činjenica i sve dok je jednog govornika nekog jezika, taj jezik postoji. Tako da, jezik je tu sve dok ga govorimo, dok ga njegujemo u svakodnevnoj komunikaciji, on je tu dok ga njegujemo kroz odgojno-obrazovne institucije, on je tu kroz nauku, on je tu, tako da on definitivno žilav je jezik. Spomenuli ste učenike osnovnih i srednjih škola koji će čitati svoje radove. Očekuje li nas svjetla budućnost u pogledu jezika kada pogledamo te neke mlađe naraštaje? Jer evo, spominjala sam sa prethodnom gošćom iz Behramegove medrese koliko kompjuterske tehnologije doprinose smanjenom pisanju, odmicanju od standarda i ograničenost pismenosti. Jer zbog te brzine tipkanja imamo puno skraćenica, puno stranih riječi, puno nekih riječi koji zapravo nisu ni standardni naš materni jezik. Teška situacija, ne samo kod nas, u čitavom svijetu, sve nekako uznapredovalo. Djeca su opterećena upravo tim tehnologijama i naravno da su, evo ja vidim i kroz svoje studiranje sam mogla primijetiti koliko su i možda studenti nekada književnosti, koliko u stvari se odmiču od te knjige, koliko je sve to preuzelo, uzelo maha, da kažemo, da će oni radije nešto pročitati na internetu nego uzeti knjigu da to pročitaju jer imam informaciju na internetu. Međutim, to je nešto potpuno odvojeno. Međutim, smatram da opet postoje ona djeca, upoznala sam mnogo djece, mi imamo na fakultetu i čitateljski klub Razgovoruša u kojem dolaze studenti, ne samo naši sa filozofskog fakulteta, koji imaju volju da čitaju, imaju volju da saznavaju, tako da mislim da ipak postoji oni koji će biti nosioci tih nekih možda boljih vremena. Evo, spomenuli ste ovu izložbu, spomenuli ste manifestaciju. Kakva su vaša očekivanja od ovog današnjeg događaja? Pa, očekujem da će dobro proći, da ćemo imati dosta posjetilaca, da će se djeca koja će doći lijepo zabaviti s nama, da ćemo na neki način poslati jednu lijepu poruku, a to jeste svakako razvijanje ljubavi prema domovini, razvijanje tog osjećaja možda ravnopravnosti, zajedništva, tolerancije prema i drugim narodima i narodnostima Bosne i Hercegovine, a svakako i taj brižan odnos prema maternjem jeziku koji... maternjem jeziku i upravo njegovim govornicima, a to jeste narod Bosne i Hercegovine.
Evo, ja vam želim puno uspjeha u realizaciji današnjih aktivnosti u povodu obilježavanja Dana maternjeg jezika, da evo nastavite na tom fonu, jer nekako tu je vaša i dužnost, obzirom da dolazite sa Odsjeka za bosanski jezik i književnost i da evo uz standard jednako njegujete bogatstvo različitosti ovog maternjeg jezika koji imamo u cijeloj Bosni i Hercegovini. Hvala vam puno na pozivu.